Dobar dan kolegice i kolege, dobrodošli u još jedan video vezan za digitalna alata u sklopu Škole za život. Ovdje ćemo sada predstaviti jedan alat koji se zove ClassTools. Dakle, kao što možete vidjeti na web stranici, ona je kompletno na engleskom jeziku. Nemojte da vas to preplaši, uspori i zastraši bilo što, zbog toga što su zbilja alati koji su tu predstavljeni na ovoj tu stranici su relativno jednostavni za korištenje. Ova stranica, kao što možete vidjeti, ima ovako dosta zastarjeli izgled, međutim neke stvari možemo vrlo lako koristiti i mi i učenici i pokazat ćemo vam nekoliko stvari gdje možete koristiti neke od alata s ove tu stranice. Na samom početku ova stranica ima premium login koji mi nećemo doduše koristiti, dakle mi ćemo koristiti ovu najobičniju verziju. Tako da ćete vidjeti na koji način zapravo ovo možete i s učenicima raditi bez potrebe da se oni nešto posebno tu ulogiraju. Na samom početku ovdje tu imate zapravo neke predloške, dakle imate ovdje tu zapravo pobrojane sve alate koji se ovdje tu nalaze. Mi ćemo nekoliko tih alata isprobati. Svakako vas pozivamo da vi pogledate neke druge alate koje će vam se možda smisliti, osmislite načine na koji možete te alate koristiti. Malo ću vam proći po ovoj tu stranici, čisto da vidite da ovdje ima zbilja mnoštvo alata koje možete koristiti. Kao što sam najavio, neka tri alata ćemo, četiri zapravo ćemo ovdje tu napraviti, posebno ću vam pokazati jedan koji je jako, jako zgodan za učenike, to je alat koji se zove Fakebook. Facebook, dakle, isto kao, djeluje ovako kao Facebook, međutim, odmah na početku je dano upozorenje kada se to otvori, da je ovo alat koji je isključivo za edukacijske svrhe, nema poveznice sa stvarnom mrežom, isto tako nema poveznice sa ljudima u smislu da su oni otu napravili, dakle te osobe o kojima zapravo Facebook i radimo. Dakle, zapravo radi se o lažnom Facebooku. Kada to otvorite, na samom početku vas zapravo kaže da možete nadodati ime, kako ćete unositi komentare te osobe, stvari koje morate unositi o toj osobi, dakle možete staviti pozadinsku ovu naslovnu fotografiju. Prijatelje, s tim da ovdje tu kaže da možete dodati još blokove kao što su prijatelji, neprijatelji, obitelji itd. I također ima jedan kratki video tutorial 90 sekundi o korištenju Facebooka. Pa da krenemo s ovim, zapravo najbolje će zapravo biti na početku da vam objasnim to kroz jedan primjer koji već postoji. Naime, ovdje tu u gornjem desnom dijelu imate galerija. U toj galeriji zapravo ćete naći već mnoštvo toga što je već za sada napravljeno. Radi se o tome da možete napraviti lažni profil neke ličnosti, nekog grada na primjer, nekog događaja, nekog elementa itd. I jednostavno možete voditi rasprave s drugim elementima, s drugim događajima, drugim osobama itd. Također imamo i gore imamo kategorije. Tako da možete lakše pretraživati neke stvari. Evo, ja ću na primjer otići na povijest i odabrat ću Isaac Newtona. Dakle, on bi vjerojatno bio nekoliko kategorija i povijesti, fizika i matematika itd. I dobijete ovdje tu njegov profil. Dakle, kao što vidite, i njegova sličica, jel, kako mu jabuka pada na glavu kada je zapravo krenula teorija relativnosti itd., njegova slika, njegovo ime, podaci o njemu. Sponzorirani linkovi ponekad nisu baš pretjerano poželjni, pogotovo ne kada dobijete neke ovako sponzorirane linkove, a stalno ćete ih dobivati, tako da, evo, nažalost, to je cijena koju se treba platiti zbog toga što je besplatan ovaj ClassTools. Ovdje tu imamo njegove interese, imamo njegove prijatelje, njegovu obitelj, kada bismo htjeli unijeti njegove neprijatelje, stavili bi jednu blok itd. Ovo tu je profil koji je već prije napravljen, dakle on tu profilu vi ne možete ništa napraviti. Kao što vidite, ako sam kliknuo tu na koment, traži me da
da dam zaporku kako bi mogao promijeniti ovaj tu predložak za Sir Isaac Newtona. Međutim, učenici mogu samostalno nešto napraviti, kasnije podijeliti sa svima Facebook profil koji su oni napravili. Naravno da vi ne morate ovdje tu imati profile svih ovih, tu je ovdje taj Isaac Newton je stavio neki komentar, nakon tomu komentiraju Galileo Galilei, Boyle, Kopernikus, pa opet Isaac Newton komentira. Dakle, vi ne morate imati profile za svaki od ovih tu ličnosti, nego ćete na jednostavan način to moći upisati komentare i staviti slike tih osoba. Na ovaj tu način, kao što vidite, možete datum postavljati, pa zatim njegove rasprave o tome, o nekim njegovim otkrićima i tako dalje. Svađe, sporovi u otkrivanju, sve to možete napraviti. Recimo, odabrat ću heli, kemijski element. Dakle, opet imate opet neke informacije o njemu, njegove aktivnosti, odnosno interese, njegove favorite. Ono, recimo, je tu priča s neonom, pa zatim Albert Einstein nešto stavlja heliju, komentar hidrogen se javlja, odnosno pardon, vodik, zlato i tako dalje, njegovi prijatelji, njegova obitelj, za one koji znaju o čemu se radi, zašto bi ovi tu elementi bili obitelj heliju i tako dalje. Dakle, imate ovdje tu zbilja u galeriji razne stvari koje možete, evo čak sam tu sada bio naišao na Drugi svjetski rat, sad mi je negdje pobjegao, od Dioklecijanova, ovo sam ja nešto gledao prije dan, dva. Evo da pogledamo malo Dioklecijana, kako sam ja ispretan, da mi je ovo pogotovo bilo zanimljivo. Dakle, vidite, tu imaju opise njegovog ranog života, njegovog kasnijeg života, pa zatim kao rimskog cara i tako dalje, ponovno što mu se sviđa, koji su mu, ovdje tu kaže koji su mu dragi allies and friends, njegovi neprijatelji i tako dalje. Evo, kao, stavio je prije, ovo je do duše bilo prije 4 godine, stavio njegova palača u 2014. Komentar, Nero imao bolji ukus i tako dalje. Dakle, možete, ovo tu recimo učenicima možete zadati na taj način, oni zapravo da bi nešto napravili, objavili, oni nešto moraju zbilja i istražiti, moraju zapravo biti upućeni u to tko je bio u sporu s kim, tko je bio saveznik sa svim i tako dalje. Evo recimo u Drugom svjetskom ratu. Dakle, ponovno možete po godinama staviti, netko tko je radio ovo tu, evo ponovno imate ovdje tu tko su saveznici s jedne strane, tko su saveznici s druge strane, tko su neprijatelji, mape, godine, događaje i tako dalje. Način na koji zapravo možemo ovo tu napraviti je zapravo da krenemo ovdje tu od upisivanja imena. Ja ću ovako staviti Kralj Tomislav, kao što vidite automatski se njegova slika ovdje tu pojavlja. Zatim možete dodati ovdje tu kad je rođen, tko mu je obitelj i tako dalje. Dakle, ovo tu zapravo je tu dio sami zapravo možete mijenjati, pa u skladu s tim čak možete staviti na jeziku koji želite. Evo, ovaj tu dio je dakle sada dodan, zatim možete ovdje tu staviti listu njegovih prijatelja, sve možete staviti na hrvatskom jeziku, možemo nadati novi blok, pa ćemo recimo ovdje tu staviti njegovi neprijatelji, pa ćemo staviti blok njegovi saveznici, malo prije nisam kliknuo Enter, pa onda ovdje tu ostalo, evo ga, ovako. I sada kad mi ovdje tu krenemo upisivati tko su mu bili prijatelji, onda ćemo automatski dobiti i sliku zapravo te osobe koju ovdje tu upišemo. Nakon toga kod nadodavanja posta, odnosno komentara, opet vam je ista stvar. Vi možete nadodati datu, možete odabrati ime, automatski će se pojaviti slika, recimo stavit ću ovako, treću Kralj Tomislav, stavit ću godina 925. Ovako,
Dakle, kao što vidite, njegova slika, njegov komentar, i sad možemo tu staviti, dakle, u ovoj tu kućici ćete upisati tko mu odgovara, ovdje tu će biti koji komentar odgovara, i tako dalje. Možete neku sliku priložiti, jer tako da u svakom slučaju ne morate imati profile više osoba, nego jednostavno ćete ovdje to upisivati. Nakon toga možemo jednostavno spremiti ovaj tu predložak koji smo sada napravili, i gore ćemo kao post dobiti poveznicu, pa ćemo jednostavno tu poveznicu podijeliti, dakle, s drugima. Kao što ste vidjeli, sada izbacilo se upozorenje jer kaže da se ne može spremiti profil zbog opterećenja servera, traži minimalno 5 postova da budu objavljeni. Pa evo, stavit ću sad onda još neki. Ok, kad stavite neko ime koje je recimo baš na hrvatskom, onda moguće neće. Prepoznao sam napisao ili iri, trebao sam napisati na engleskom jeziku, pa bi onda je vjerojatno to bila neka slika. Stavit ću sada još nekoliko postova kralja Tomislava. Sada da vidite na koji način se to spremi. Dakle, za ovako neku aktivnost učenici trebaju zapravo poznavati, ako pričamo sada o povijesti, mora zapravo poznavati neke povijesne činjenice. Ako bismo nešto radili iz kemije, onda bi trebali poznavati također neke činjenice iz kemije. Trebali bi znati što reagira s čim, što s čim ne reagira i tako dalje, kakva će biti reakcija. I sve to možemo zapravo napraviti u jednoj formi ovako razgovora među ličnostima, među elementima, među događajima i tako dalje. Dakle, evo, sad tu već ima nekoliko stvari, sada traži šifru uz pomoć koju mi možemo kasnije urediti ovaj tu predložak. Kad unesete šifru, također će vas tražiti da unesete i email adresu kako biste mogli zapravo povratiti šifru u slučaju da je slučajno zaboravite. Sad vam kaže da je ovaj predložak koji je napravljen spremljen, i web adresa je zapravo jedinstvena koja je zadana. To je ova ovdje tu web adresa. Jednostavno je možete spremiti negdje sa strane. Evo ga, to je dakle taj profil koji sam sada brzinski sklepao. Kada bismo htjeli sada bilo nešto ovdje tu napraviti, on će mi dozvoliti. Međutim, da sam s nekog drugog računala, ne bi mi dozvolio, nego bi mi trebao prvo unijeti zaporku. Također, ovaj tu profil se može i izbrisati u potpunosti. Evo ga. On je znači gotov. To vam je alat Fakebook koji je ovako zgodan za razne predmete. Zatim, još neke alate koje sam htio pokazati je BadgeMaker alat, koje vam zapravo želim pokazati iz jednog drugog razloga, to je razlog taj što imamo također u nastavi međupredmetne teme na koje bismo također trebali obratiti pozornost. Imamo na primjer 11. veljače koji je zapravo dan žena i djevojčica u znanosti, gdje recimo se ovaj alat bi se mogao primijeniti. Ovaj alat je jednostavno, evo, kao što vidite, možemo izraditi bedževe koje onda učenici zapravo taj dan mogu nositi, odnosno učenici bi trebali zapravo sami nositi te bedževe. Ovo tu je nešto što zapravo jako možemo povezati s međupredmetnim temama, naravno i s našom nastavom, gdje možemo staviti neke poznate izjave nekih povijesnih ličnosti, neke izjave, recimo, evo, spomenuo se 11. veljače, dan žena i djevojčica u znanosti, pa bi onda recimo učenici mogli nositi bedževe vezano za taj dan, baš na taj dan. Evo, kao što vidite, postoji nekoliko ovdje tu predložaka koji su već sada napravljeni. Sve ovo tu na kraju možete snimiti ove tu bedževe i onda ih možete zapravo isprintati, nalijepiti na nekakve okrugle kartončiće i dati učenicima
da ih nose, dakle možete ili nešto povijesno ili nešto iz znanosti, u svakom slučaju nešto što u ovim međupredmetnim temama o čemu bi također trebali voditi računa. Koristi se na način da zapravo upišete ovu gornju rečenicu, odnosno gornju ovu liniju što je sada u crveno, možete boju naravno promijeniti kao god hoćete, zatim donju, u ovom tu slučaju stavljeno tko je to rekao, zatim možete fotografiju izmijeniti, možete fotografiju prilagođavati i zatim nakon toga možete to i skinuti. Dakle, kao što sam rekao, opet nešto što bi zapravo učenici sami mogli napraviti na neku određenu temu koja čak i ne mora biti toliko vezana uz same sadržaje nastavnih predmeta, ali o čemu bi svakako trebalo voditi računa pri ostvarivanju očekivanja između predmetnih tema. Još ću vam pokazati jedan ili dva alata koja se ovdje tu mogu koristiti. Ovako, to je jedan od tih alata, je Timeline Tool, gdje zapravo doslovce dobijete, gdje dobijete jednu vremensku liniju u kojoj onda zapravo unosite podatke. Nažalost, ona, kao što vidim, ispričavam se, trenutno očito nešto ne radi, prije 20 minuta je sasvim radilo kako treba, kasnije će pokušati ponovno, nadam se da će proraditi. Međutim, svi ovi tu alati, kad god ih otvorite, uvijek imate nekoliko predložaka što je već napravljeno, možete uvijek pogledati, možete pogledati objašnjenje na koji način se to, taj alat može koristiti. Zatim je bio jedan alat, samo da ga nađem, ovaj alat, Drag and Drop Quizmaker. Imamo, da vidimo ovako, evo ovako, ima ovdje tu sample već jedan napravljen. Dakle, o čemu se radi? Radi se o tome da imate s lijeve strane ovdje imate neke godine, a s desne strane imate neke događaje. Ono što učenik zapravo ovdje tu treba napraviti je da treba poredati po godinama, zapravo da tu treba poslagati, s tim da vam ovdje tu gore crveno piše koji su točno. Znači, ovdje je trenutno 4.20 točno i kao što vidite, ti su sada obojani u crno. Međutim, ono što ćete sada vidjeti, dakle, ako ja pogledajte ovaj tu crni, on je trenutno točan. Znači, 1894. Francuska je sklopila savez sa Rusijom. Ako ja ovu tu sada pomaknem ovdje tu gore, svi ovi se automatski pomiču dole, čime ono što je bilo zapravo točno, sada samim time više neće biti točno. Tako da učenici stalno moraju voditi računa i o tome. Način na koji zapravo radimo to je da za početak stavimo, naslov kviza i ovdje tu sada zapravo unosimo i onaj lijevi stupac i desni stupac istovremeno, s tim da između lijevog i desnog stupca, pazite, lijevi vam je onaj koji je fiksni, odvajamo znakom zvjezdice. Naprimjer, ono što tu možemo napraviti je, stavit ću ovako, trokut ima tri stranice, četverokut, suma unutarnjih kutova je 360 stupnjeva i tako dalje. Mislim da sada opno neće dati, jer trebalo bi biti minimalno 5, ali u svakom slučaju na ovaj tu način zapravo radite taj kviz i na kraju kada spremite ponovno ćete zapravo dobiti jedinstvenu poveznicu na baš taj konkretni kviz koji ste napravili, s tim da ponovno ova lijeva strana će biti fiksna, ova desna strana se može mijenjati. Dakle, to je vezano za taj alat. Jedan alat koji je također jako zgodan je ovaj Post-it Labeling Tool. Inače, s obzirom da ova tu stranica ovako malo zastarjela, neke stvari ovako dosta malo čudnjikavo djeluju, ponekad je malo usporeno itd. U ovom tu alatu, koji vam možda ga nećete niti koristiti kao nešto što je online, možda ćete ga jednostavno koristiti da biste stavili, na primjer, ne znam, u svoju neku prezentaciju ili tako dalje. Prvo što treba napraviti je dodati sliku,
Ja sam vam sada stavio na dodajem neku sliku, tek tako čisto da vam pokažem u čemu se tu radi. S tim da recimo konkretno ovaj tu post-it vi ga možete koristiti na način da ćete to spremiti kao zasebnu web stranicu, međutim, ponekad to ne treba, ponekad on treba za neku prezentaciju, pa ćete samo vidjeti na koji način ćemo to napraviti. Dakle, nadodao sam sliku ovako nekakvog grafa funkcije, nadodat ćemo oznaku koju ću za početak prvo ovako tu pomaknuti. Mogu to oznaci promijeniti boju, pazite da vam nikad ne budu neke ovako pretamne boje, jer inače to neće baš biti pretjerano uočljivo na nekim prezentacijama. Također ćete čuti malo iritantniji zvuk zapravo dok se koristi baš konkretno ovaj tu alat. Međutim, preživjet ćemo i bez toga. I ovdje tu dobijemo točku gdje na ovaj tu način to zapravo povezujemo. Jel? Ovdje tu ćemo staviti nul točka, pa ću pokazati gdje je nul točka. Recimo stavit ću evo ovako, mislim možete li staviti s više boja i tako dalje. To i sad recimo ovdje naravno može se reći još više toga, recimo da je to sada to što se tiče samog ovoga što meni sada treba recimo za neku prezentaciju i sad želimo ovo tu prebaciti u neki Word dokument ili u OneNote ili bilo gdje vam treba. U tu svrhu možemo koristiti Snip Tool koji zapravo postoji u Windowsima. Dakle, taj tool, najlakše do njega dođemo tako da kliknemo Windows key na vašoj tipkovnici, dakle tipku koja ima oznaku Windowsa i jednostavno možemo krenuti upisivati CN i odmah ću vam dodati Snipping tool će vam odmah ponuditi. Dakle, taj tool vam je jako zgodan ako želite samo odrezati jedan dio ekrana. Dakle, new, odabrat ću točno ono što meni treba. Evo ga. I dobijem sada, zapravo to dobijem odvojeno. Ja sada ovo tu mogu spremiti ili kao sliku, ili mogu jednostavno, pa ćemo da tu sliku ili dalje prenositi, ili mogu jednostavno ovo tu samo kopirati, pa onda između spremnika to prebaciti u Word ili PowerPoint ili gdje bi već ovo tu koristio. Idemo se sada pokušati vratiti na onaj koji malo prije nisam uspješno otvorio. Možda će ovaj tu biti uspješno. E, je, evo ga. Dakle, ovdje tu dobijete brojevni pravac, s tim da ovih tu između ovog početnog i ovog krajnjeg imate točno 8 i ne možete zapravo to mijenjati. Ako ovdje tu stavimo recimo 1925, na primjer ovdje tu stavimo 1990, u pravilnim razmacima ovdje tu ćete dobiti zapravo godine. Add an item, dakle možete nadodati godinu, pardon, ne godinu nego neki događaj, upisati ovdje tu nešto i onda staviti tamo gdje treba, a onda ponovno možete koristeći onaj snipping tool koji sam malo prije pokazao, to izrezati i staviti u neki drugi dokument, Word, PowerPoint, gdje vam to već je potrebno. Dakle, class tools imate mnoštvo od alata, kažem većina ovih to alata vjerojatno nećete koristiti, međutim svakako je vrijedno da ih zapravo pogledate i u svom slučaju da podijelite sve radove i s kolegama.